Gledate 240 sekundi 24 sata. Počela je eutanazija oko 10.000 svinja na farmi Belja Sokolovac zbog afričke svinjske kuge, a radi se o gubitku od oko 2,5 milijuna eura. Ministar poljoprivrede David Vlajčić objavio je rat protiv bolesti te najavio pojačane granične kontrole, punktove i strože kazne za one koji je svjesno šire. I dalje se smatra kako je zaraza na veliku farmu Sokolovac došla zbog ljudskog faktora, a ministar je komentirajući izjavu svog stranačkog šefa Ivana Penave da bi upravo to bio rezultat specijalnog rata protiv RH, rekao da ne odbacuje ni jednu mogućnost. Spomenuo je da je žarište virusa bilo u BiH i Srbiji početkom godine, a potom se zaraza pojavila kod nas nakon kolenijade na kojoj su bili izlagači iste dvije države. 24 sata doznao je da je događanje bilo u svibnju u Jagodnjaku, gdje su se samo mjesec dana kasnije pojavile prve oboljele svinje. 51 seksualno zlostavljano dijete na internetu identificirao je Europol u akciji u 20 zemalja, među kojima i Hrvatska. Od 2014. spašeno 1000 djece i uhićeno 300 pedofila. 6 djece iz maloljetničke bande koja je sijala strah po Dubravi policija detektirala i prijavila pritvorskom nadzorniku ili centrima za socijalni rad, otkrio ministar Božinović. Roditelji kažu da se djeca boje ići u školu. 24-godišnjaka u središtu Našica pretukla 4 maloljetnika, zadobio je po život opasne ozljede. Putin poručio da je Rusija spremna vojno uzvratiti Zapadu. Prije toga Tusk najavio da Poljska neće oklijevati oboriti leteće objekte koji povrijede njihov zračni prostor. Francuska, Belgija, Luksemburg, Malta, San Marino i Andora priznaju Palestinu. Netanjahu nastavio ofenzivu i poručio kako neće dopustiti novu državu. Beroš na čekanju. Natječaj za neurokirurga završio 14. kolovoza, a nitko od trojice kandidata nije pozvan na razgovor, ne zna se ni kad će. 4000 medicinskih sestara nedostaje u Hrvatskoj, ali zbog veće plaće više ne idu van, već iz HBC-ova u manje bolnice gdje je manje posla. Ne očekuju se masovni dolasci strankinja. Gablet se može naručiti u drive-inu. Jedinstvenu uslugu nudi restoran Mama's Food u Zagrebu. Došli smo na ideju da napravimo prvi drive-in restoran gotove hrane za doma, toplo kuhano, domaće. Bez parmezana, Kako ljudima bi bilo, ajmo reći, komotnije doći po hranu, da ne moraju niti izlaziti iz auta van, tražiti parking, nego dođe, naruče. ...46. rođendan proslavila je Maja Šupuc s prijateljima u restoranu u zagrebačkom Remetincu. Sa Šimom Melezom zapjevala Nije u šoldima sve. 165 kg, 10 godina nakon regionalnog Big Brothera ima Ervin Mojaković. Zbog ozljede nije mogao na fitness. Jean-Marie tijelo kleše i kad je sezona Badića gotova. Fanove pitale jesu li jutarnji ili večernji tip za džim, ali glavno da nema predaje. Neka sada junak bude Kulenović, kaže za 24 sata Izet Hajrović uoči dolaska Fenerbahče u srijedu. Prije 7 godina on im je zabio 2 komada i skandirao mu je cijeli stadion. Garcia će u Koprivnici odlediti Silića i druge. Protiv 4 ligaša minutažu očekuju i Mlačić, Raci, Karačić, Brajković. 24 igrača na Dalićevu popisu za Češku i Gibraltar, 12 je na predpozivu, među njima i Luka Sučić. Ponovno na svinjskoj kugi s Ivanom Pađićem. Ivane, zašto je država povisila cijene agroproteinke? Pa napravili su pravilnik u kojem one rastu 44%, opravdanje inflacije da nisu mijenjene već 12 godina. Ali dobro, taj pravilnik ipak neće stupiti na snagu. Neće, zato što su shvatili da bi vjerojatno naišli na veliku osudu javnosti i politički nije baš pametno. Dobro, koliko je uopće plaćeno tvrtki ministra Gordana Grlića Radmana? Pa tvrtci je do sad plaćeno 4,6 milijuna eura, a ovaj samo posao na farmama, ove dvije velike farme, im treba biti plaćen između 480 i 500 000 eura jer su svinje teže od 100 kg.